Nakon 15 godina uspješnog poslovanja, autosalon Kramar otvorio je u takozvanoj autoaveniji na Jankomiru svoj prvi salon i time zacrtao novi poslovni put pozicioniranjem u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Kapacitet vozila koji možemo ovdje složiti 250, trenutno ima nekih 120-30 vozila i u fazi smo punjenja lagera. Nude se vozila svih klasa, od nižih preko srednje klase do luksuznih. Autosalon Kramar također omogućuje narudžbu automobila po želji kupca. Moguća je i zamjena starog automobila za noviji. Svako naše vozilo posjeduje jednogodišnje jamstvo sa policom osiguranja od Euroherca, gdje su pokriveni 90% dijelova. Čast da otvori novi autosalon Kramar pripala je gradonačelniku grada Zagreba Milanu Bandiću, a na svečanosti otvorenja kojom je predstavljen novi frajer u gradu prisustvovali su Goran Bogdan, Ornela Vištica, Viktorija i Dino Rađa, Ivan Dečak i drugi.